Pozdrav svima, ja sam dr. Štimac Filip i u današnjem vlogu ću pričati o situacijama kada pojedine zube ne možemo više spasiti, odnosno moramo ih vaditi i kako te zube mogu zamijeniti implantati. I ovoga puta ću vam pokazati jedan pravi slučaj svojeg pacijenta na rengenskoj snimci, zato ostanite do kraja sa mnom. Vrlo su česte situacije kada pacijent dođe u ordinaciju, a zubi ili ne postoje na određenim mjestima ili se više ne mogu spasiti. U slučaju da pacijentu ne možemo spasiti zube, ne možemo ih dakle liječiti, ne možemo na njima napraviti nikakvu nadogradnju ili krunicu, tada vadimo taj zub, a na njegovom mjestu ugrađujemo implantat. Prvo što radimo kada pacijent uđe u ordinaciju i kada vidimo da neki zub nedostaje ili ga moramo vaditi, napravi se rengenska snimka. Današnje tehnologije, a pogotovo 3D rengen, točno može reći i pokazati koliko kosti pacijent ima, da li nedostaje kosti, da li trebamo stvoriti novu kost ili raditi augmentaciju kosti, ili jednostavno možemo samo ugraditi implantat, što je tada postupak od 10 minuta. Sami dentalni implantat, kada se stavi u kost, ima ulogu korijena zuba. Dakle, on je potpuno u kosti, on se ne vidi, duboko je postavljen i čeka se faza osointegracije, odnosno pričvršćivanja samog implantata za kost pacijenta. Ukoliko nakon vađenja zuba kost ostane dovoljno sačuvana i zdrava, tada se u vrlo velikom broju slučajeva može odmah ugraditi implantat. To ima naravno svoje prednosti, iako ugradnja implantata sa periodom čekanja nakon vađenja zuba nije ništa manje loše rješenje. Ugradnja implantata netom nakon vađenja zuba ima prednosti, na primjer, jer skraćuje samo vrijeme od vađenja zuba do gotovog zuba na implantatu. Umjesto da čekamo prvo onaj prvi period cijeljenja kosti nakon vađenja zuba, koji nekada traje i do 6 mjeseci, ovisno o tome koliko je velik defekt nakon vađenja zuba u kosti, to se skraćuje na samo 3 do 4 mjeseca jer toliko je potrebno da se implantat okošta u kosti. Nekada nakon vađenja zuba nije potrebno čekati 4, 5, 6 mjeseci, već se pričeka samo mjesec do dva. Sama rupa od vađenja zuba ostaje, međutim u tom kratkom periodu je upala u kosti oko zuba koja je postojala, sama se izliječila. Kost je postala zdrava, bez bakterija, a zubno meso je potpuno prekrilo rupu od vađenja zuba. A ukoliko pacijent dođe kod mene u ordinaciju, a zub je već davno izvadio ili prije nekoliko godina, ili prije 10 godina, ili prije par mjeseci, tada je situacija potpuno drugačija. Dakle, naravno, preskače se cijeli proces vađenja zuba, i jedino što meni treba kao oralnom kirurgu je kvalitetna dijagnostika, odnosno dijagnostika u obliku 3D CBCT snimke. To je vrlo precizna dijagnostika bez koje danas niti jedan oralni kirurg neće ulaziti u kirurški zahvat, a na toj snimci možemo točno vidjeti kvalitetu kosti, volumen kosti i točno se mogu izračunati dimenzije kosti, odnosno po tome znamo već prije operacije da li je situacija za ugradnju implantata pogodna ili nije, odnosno već unaprijed znamo kakav ćemo implantat ugraditi tom pacijentu. Sam proces ugradnje implantata traje 10 minuta, ništa ne boli, pacijent je anesteziran, nema bolova niti nakon samog zahvata, niti taj dan, niti drugi dan, i nakon kratkog perioda osointegracije pacijent se vraća u ordinaciju kada mu radimo gotov keramički zub na tom implantatu. Možemo prijeći na jedan moj slučaj, odnosno jednog mojeg pacijenta, koji je kod mene u ordinaciju došao sa zubima koje, nažalost, nismo mogli spasiti, te smo se odlučili za vađenje tih zuba, a na mjesto tih zuba smo ugradili implantate. I evo nas na jednom slučaju, jedan pacijent koji je došao sa željom da si sredi sve zube.
Odmah se na prvu vidi da ima velik broj zuba koji se trebaju izvaditi, to su oni, to se već vidi ovoga, iz daleka da su to oni truli zubi koji su već godinama zapravo u lošem stanju. Dakle, puno zubi se vadi, međutim, isto tako kod ovog pacijenta puno zubi i ostaje u ustima, što je dobro. Dakle, kirurški, odnosno sa implantatima, rješavamo samo dio bezubosti, djelomičnu bezubost, što je naravno za pacijenta puno brže i jednostavnije ako ima svoje zube i rezultati su isto tako odlični. Evo, sad možemo preći na drugi rengen, odnosno rengen na kojem možete vidjeti gotov rad, gotov implantoprotetski rad sa ugrađenim implantatima na mjesto izvađenih zuba i gotovim fiksnim mostom, cirkonskim fiksnim mostom. Ovo je dakle ortopan koji se uvijek napravi nakon završenog rada i tu se lijepo vide ugrađeni implantati, dakle 5 implantata u donjoj čeljusti i samo 2 implantata u gornjoj čeljusti, jer pacijentu su ostali njegovi zubi i dovoljan broj zubi. Zubi su kvalitetni, jaki kao nosači i oni nose zapravo cijeli ovaj veliki dio tog mosta. Kako bi se maksimalno ubrzao cijeli postupak i rehabilitacija, odmah smo prilikom vađenja dignuli smo sinus. To se vidi ovdje, to je ovo područje. To je područje kutnjaka u gornjoj čeljusti gdje je vrlo, vrlo često nalazimo situaciju gdje maksilarni sinus pada nisko dolje, kost se automatski povlači nakon vađenja prema gore i imamo vrlo malo područje, odnosno vrlo malo kosti za ugraditi implantate. To smo pričali čak i u onom našem videu vezano za All-on-4. I u tom slučaju moramo nadomjestiti tu kost, odnosno dodati kosti, a to se radi sa jednim brzim, predvidljivim i jednostavnim zahvatom, a zove se dizanje dna sinusa, odnosno sinus lift. Dakle, to smo napravili odmah, neko vrijeme se pričekalo da sve malo zaraste i okošta i nakon toga su se ogradili ovi implantati. Implantati su zadovoljavajuće visine i širine i tu očekujemo naravno dugi vijek ovog rada uz pretpostavku, ono što je najbitnije, uz dobru higijenu. Pacijent mora naučiti ponovno održavati svoju higijenu da se ne bi dogodila slična situacija sa kakvom je zapravo on kod nas i došao. Da zubi ne bi se počeli kvariti ispod mosta, da ne bi upala nastala oko samog implantata. Implantati zahtijevaju jako dobru higijenu, kao i prirodni zubi, jer sam implantat je od titana, čvrsti materijal. Dakle, tu nema nikakvih problema, implantati u pravilu nikad ne pucaju. Ova površinska područja, dakle na svakom implantatu je to najbitnije područje koje pacijent mora sam naučiti održavati, naravno uz našu pomoć, kako bi što dulje to tkivo oko implantata bilo zdravo, kako bi moglo čuvati samu kost i implantat ispod zubnog mesa. Međutim, sa lošom higijenom se ispod mostova i oko implantata nakupljaju u ovim površinskim dijelovima bakterije, se stvaraju, koje zatim kroz vrijeme lagano prodiru i prolaze u kost, u dubinu oko implantata. Dakle, to je ono što je najbitnije za dugovječnost svih radova koje napravimo. Naravno, je naučiti ponovno održavati dobru higijenu, steći dobru tehniku održavanja higijene i redovite kontrole, naravno, kod u našem stomatološkom centru. Inače su to sve radovi koji su dugotrajni, vrlo, vrlo dugo stoje u ustima, nemaju rok trajanja, tako da nadamo se da je ovaj pacijent zapravo svoj problem riješio za dugi niz godina. To bi bilo sve za danas. Hvala što ste ostali sa nama do samoga kraja. Ako već niste, slobodno se pretplatite na naš YouTube kanal i vidimo se u sljedećem vlogu. Pozdrav svima!